Dobro, evo, onda, draga braćo i sese, dobrodošli svi. Eto, i sredinom tjedna opet se vidimo, jel? Početkom tjedna, sredinom tjedna, onda opet na kraju, jel? Tako da smo na neki način stalno ovoga u duhu, jel? Pa ćemo ovako započeti ovu našu večerašnju službu sa himnom pod rednim brojem 191, nakon koje će se sa Ružica imati uvodnu molitvu. Znači, himna 191. Nisam više svoj. Lijepo. Evo, sa Ružica, samo se uključiš mikrofon i može se pomoliti. Aba Oče naš nebeski, hvala ti za ovu večer, za ovo vrijeme, što nas sabireš sebi sve, što nas pozivaš svoju djecu, koju si nas otkupio svetom krvlju svoga sina, Isusa Krista, koji je dragovoljno pružio svoje ruke i otišao na križ da se razapne sa najtežom patnjom koja je mogla biti, sa najvećom cijenom. O, Oče nebeski, kako da ti ne budemo zahvalni, kako da te ne slavimo, kako da ne ispustimo ovo vrijeme samo tebi da se obraćamo. Kakva naša sreća, kakva naša blagost, koje je milosrđe tvoga velikoga srca. Oče nebeski, hvala ti i slava. Hvala ti i slava, pozovi nam svu braću koja pripadaju nama, koji su naši. Dok je zavjesa još spuštena da se možemo iza nje provući kao pravi pravedni oprani, oprani kao djeca tvoja, djelo tvojih ruku, Oče nebeski. Hvala ti i slava. I to te molimo da nas i dalje čuvaš, pošalji nam Duha Svetoga da nas On vodi, jer mi ne znamo, mi smo još uvijek slijepi. Svjetlo prodire kroz oblake tamne, ali naše oči još nisu otvorene. Molimo te u ime Tvoga Sina Isusa Krista da nas blagosloviš, da budemo ljubav, da budemo ono što želiš od nas. Amen.
Amen. Hvala. Sestra Ružice, u ime Isusa Krista. Amen. Hvala. Evo, nadamo se da će Ljubica uspjeti ovoga iz drugog pokušaja. Ja? Dobro, evo, drage sestre, ovoga, mogu reći i braća, jer evo i ja sam tu isto tako ovoga, gost kao i vi. Znamo ko je domaćin. Mi smo svi njegovi gosti večeras. I znači ovako, mi ćemo nastaviti dalje sa našim zaista uzbudljivim proučavanjem 27. poglavlja dijela apostolskih, naravno tamo gdje smo stali. Jel? Ovoga. A to će dakle biti... Krenut ćemo od 9. retka, evo samo ćemo ovdje namisliti još ovaj članak koji će nam ovako čisto pomoći orijentacijono. Budemo i čitali komentare iz njega, tako da možemo si i na taj način, evo ga. Evo ga, malo ćemo ga i povećati. Ovako, znači, to smo obradili, znači ove retke 9 smo znači, obradili, 9, 10 i 11 smo također napravili. Ovako, idemo od 17. do 19. retka, tu smo ovoga zadnji puta malo se bili na to osvrnuli. Od tu ćemo krenuti. To je vezanog podvezivanja dakle broda. Evo ga. Pa onda ovako, najprije ćemo otvoriti u našim Biblijama dijela apostolska 27. poglavlje i čitamo retke od 17 do 19. Znači dijela apostolska 27, reci 17 do 19, čitamo najprije. I onda ćemo nakon toga, naravno, evo, tražimo jednog dobrovoljca za čitanje odlomaka, smo već zamolili ovoga, ali evo, ovo neko može drugi čitati slobodno ovoga. Znači, sestra Eva nam čita odlomke, ali evo, neko drugi može, ako evo, sestra Branka može, evo. Znači, dijela 27, reci 17 do 19. Njega su izvukli na lađu, a užat upotrijebili da potpašu lađu, a bojeći se da se ne nasuču na živi pjesak, spustili su jedro, te su tako bili nošeni dalje. A kako nas je oluja strahovito bacala, sutra nam su počeli rasterećivati lađu, a treći smo dan svojim rukama izbacivali brodsku opremicu. E, super. Dobro, tu smo ovoga bili stali, ovoga zadnji puta. E sada ovako, onda ćemo čitati sestra Eva najprije ovaj odlomak gdje nalazimo komentar u svezi ovog sad što smo čitali, pa ćemo onda to naravno proanalizirati. Jedan od pothvata bio je da podvežu brod sa jakom užadi, što bi vezalo brod zajedno kako ne bi oslabio pod naprezanjem. To se može povezati sa otkrivenjem 16.13, koalicijom zmaja zvijeri i lažnog proroka da stabiliziraju društvo. Idućeg su dana izbacili nešto tovara da rasterete brod i trećeg su dana odbacili čak i brodsku opremu. Ta tri dana posebno obilježena podsjećaju nas na predposljednju nevolju u izlasku gustu tamu koja je trajala tri dana, druga Mojsijeva 9.23. Hvala ti. 10.23. Dobro. Evo vidite, onda ovoga, u ovoj fazi znači ispunjenja ove slike, to podvezivanje lađe sa užadi,
Na što nas to zapravo podsjeća? Kada nađemo paralel, postoje paralelna jel, da proročanstva koja govore da će stvarno ljudski vođe u toj fazi velikog vremena nevolje nešto slično raditi. Pokušat će podvezati brod države, stabilizirati društveni poredak. Kako? Koje proročanstvo se spominje gdje se baš govori o tome, o tom udruživanju? Evo, to smo vidjeli, čak se spominje koalicija ovoga. Evo, ajde tvorite otkrivenje 16, redak 13, gdje nalazimo upravo proročanstvo o tome. Jo? Znači, otkrivenje 16, redak 13. Sesa Branka. I vidio sam tri nečista duha nalik žabama kako izlaze iz usta zmajevih, iz usta zvijeri i iz usta lažnog proroka. Hvala ti. Kad tu nalazimo ovi te tri entiteta, ovoga, dakle, zvijer, lažni prorok i zmaj. Da li se sjećate koga predstavlja zmaj, koga predstavlja zvijer, a koga lažni prorok? Sesa Ružica. To je katolička i protestantska crkva zajedno udružena i onda treća država sa njom. Da, bravo. Da bi se podvezali. Da. Odlično, Sesa Ružice. Točno, to će biti taj pokušaj. Jeste. To je taj, zapravo sve zajedno, to je taj osmi kralj o kojem smo slušali dugo vremena, smo onu, imali smo propovijed, skoro mislim sedam dijelova je bila propovijed, jel? Ovoga, tako je, to će biti taj posljednji, znači pokušaj da se svjetsko društvo spasi od potpunog kolapsa. Jel? I sad zanimljivo, ovdje se spominje, vidjeli ste i sami isto u tekstu djela apostolskih u toj slici, ovoga trećega kaže dana. Znači, trajalo je to nekako tri dana, sve zajedno. Na što nas to podsjeća? Na što je to aluzija? Isto imamo u Bibliji isto jedan izvještaj koji govori o nekakva tri dana. Kad se to desilo i na što to ukazuje? Ajde, otvorimo izlazak 10, redak 23. Znači, izlazak 10, redak 23. Dakle, izlazak 10, 23, sestra Eva. Samo mikrofon si uključi da te možemo čuti, ne? Evo ga. Jer će Gospod, Gospod nad vojskama, istrebljenje i svoju neopozivu odluku izvršit po čitavoj zemlji. 10.23. Izlazak. 10. Redak 23. Pa to je, brate. A nije to tekst pravi. Znači, tražimo izlazak, znači druga knjiga Mojsijeva, 10. glava, 23. redak. Evo, može nam sesa Ružica. Nisu vidjeli jedan drugoga, niti se nitko nije podigao na svog smjesta tri dana, ali su svi sinovi Izraelovi u svojim prebivalištima imali svjetlo. Aha. Točno, tri dana. To je bila koja po redu nevolja, ta tri dana tame u Egiptu? Koja je to bila nevolja? Bilo je ukupno 10, jel tako? Ovo je bila pretposljednja, tri dana tame, onda je bila 10, ovo je bila 9. Jel? Tako to nas, inače, znamo da zadnjih 7 ima paralelu sa 7 posljednjih pošasti. Tako da ovo, vidite, ukazuje na nešto što je, vidjeli smo, pred nama. Govorili smo prošlog tjedna o tom da se očekuje još jedan taj val, financijski udar,
na zapadna gospodarstva i najvjerojatnije je da će to trajati 3 godine. Ta 3 dana će biti 3 godine. Krizne godine. Tako je, točno. Tako je. I dakle, onda će se dogoditi ova stvar, jel? Vezana uz tu, doći do tog ustanka najprije naroda i onda da bi se, znači, ipak ta početna faza anarhije, jer to će biti ipak nešto svijetom rašireno, znači morat će se poduzeti ove mjere o kojima smo govorili, o tom vezivanju ta 3 elementa. Dobro. Idemo dalje. Evo onda, čitamo u dijelima 27, redak 20. Najprije čitamo. Znači, dijela 27, 20. Sa Ružica. I kako bi se više dana, i kako se više dana nije pojavljivalo ni sunce, ni zvijezde, ni imala je oluja, je bjesnila, izgubili smo tada svaku nadu da ćemo se spasiti. Mhm. E, hvala ti, sestra Ružice. I evo sad čitamo, sestra Eva, ovaj sljedeći, znači odlomak, jedan mali komentar, pa ćemo onda o tome komentirati. Sunce, mjesec i zvezde nisu davali svetla, podsjećajući nas na nešto slično na kraju žetve. Matej 24, 29, Izaija 13, 10. Nakon nekoliko dana toga izgubili smo svaku nadu da ćemo se spasiti. E, da, točno. Hvala ti, sestra Eva. To nam, vidite, pokazuje kakva će izgledati svjetska situacija. Vidite, do koje krajnosti će to doći? Vidite, do te krajnosti da će, kaže, izgubiti svaku nadu da će se spasiti. Jer ni taj zadnji pokušaj vezivanja, ta koalicija, će propasti. Svačate? Zaista izgubit će svaku nadu. I nije te slučajno, zašto ovdje, isto vidite poveznica, nije slučajno. Imamo proročanstvo o Egiptu, Izaija 13, redak 10. Mi znamo da Egipat predstavlja ovaj Sotonin svijet. I gledajte što kaže u paralelnom proročanstvu, u Izaiji 13, 10. Evo, kao da čitate ovaj tekst iz dijela apostolskih 27. Stvarno čovjek ne može vjerovati, ne? Kako se to sve poklapa. Ma vidite, to je ono o čem sam govorio prošli put. Ne može to biti slučajno. Pa kako se baš sve slaže? Jel? Evo, možem čitati, sestra Eva. Znači, Izaija 13, 10. Jer ni nebeske zvezde, ni njihovo sazvežđe, Kesil, neće sijati svojom svetlošću, sunce će potamneti kad izađe, a ni mjesec neće zasjati svojim sjajem. Da vidite, a to je proročanstvo o većem Egiptu, jel? Ovoga. Tako da, Babilonu, jel? Duhovnom Egiptu, jel? Babilon je zapravo duhovni Egipat, jel? Tako je nazvan u Otkrivenju 11. Tamo se spominje da je ovoga duhovni Egipat. To je zapravo Babilon, jel? O tome smo govorili, se sjećate u onom prošlom seminaru, da Babilon u stvari predstavlja, jel, ovoga duhovni Egipat ili ovaj svijet. Uglavnom, tu se govori o mračnoj budućnosti, da budemo, eto, najjednostavnije sada da to pojasnimo, jel? Dakle, zaista se radi o mračnoj budućnosti. Što se tiče ovog poretka, broda države. A i prošlo smo tjedna vidjeli, znači jasno je da taj brod države koji sada plovi nema budućnost. On sigurno ide u propast. Tako da ništa nije čudno. Vidite, mi to znamo, ne? Ja znamo i konačni ishod kako će na koncu sve završiti. Da. Dobro, idemo dalje. Evo, ovo je zaista uzbudljivo razmatranje. Opet u dijelima apostolskim 27. poglavlje. Dalje čitamo retke 21 do 26. Ja se sa Ružica. No nakon što se dugo nije jelo, Pavao se podigao usred njih te rekao: ljudi, trebalo me je poslušati i sve otiskivati se sa krete te izbjeći ovu pogibelj i štetu. A sada vas opominjem, raspoložite se, jer ničiji život između vas neće biti izgubljen osim lađim.
Jednoćas je uz mene stao anđeo Boži, Boga čije jesam i kome služim, govoreći, ne boj se, Pavle, pred Cezara moraš biti doveden. I evo Bog ti je podario sve koji s tobom plove. Stoga, ljudi, raspoložite se, jer vjerujem Bogu da će biti ovako kako mi je bilo rečeno. Ali, kako bilo, trebamo se nasukati na neki otok. Mm-hmm. E, hvala ti. Sad, Ružice, sad nastavljamo dalje. Sestra Eva, čitamo sad ovaj odlomak. Odnosno, imaju dva odlomka u vezi sa tim. Evo, izvolite. Nakon nekog vremena Pavao ih je ohrabrio. Brod će biti izgubljen, ali će ljudi biti spašeni. Pavao je to znao zato što je anđeo to rekao Pavlu i on je imao vjeru i tješio je druge. Crkva bi u to vrijeme mogla imati sličnu poruku. Brod države biti će izgubljen, ali će ljudi biti spašeni u mileniju. Mi to znamo zato što nas je anđeo obavijestio, sedmi anđeo iz Otkrivenja 1.20. Postojao je još jedan dio Pavlove poruke. No, trebamo biti bačeni na neki otok, redak 26. Taj otok predstavlja Izrael, gdje će se nacije sakupiti tijekom te oluje. Tamo će se kod Izraela brod održati, raspasti. Brod države raspasti kako se kraljevstvo bude otvaralo u razdoblju tjeskobe. Hvala te, da, fenomenalno. Zaista šta reći, neka to čovjek sve. Da. Onda ovako. Znači, Pavle je dobio poruku od anđela. Ljudi, ohrabrite se. Brod će propasti, ali će životi biti pošteđeni. E sada, u paraleli, što to pokazuje? Kakvu će poruku crkva imati onda za svijet u to strašno vrijeme? Pred kraj šeste i već pred sam početak sedme pošasti. Pred sam Harmagedon. Kakva će biti poruka koju ćemo mi objavljivati još koju budemo ostali tu na zemlji, sestra Ružica? Je li to sada ono vrijeme što se kaže sa desne strane pašće 10.000, tebi se ništa neće dogoditi, sa lijeve strane isto tako. Je li ti koji vjeruješ Bogu svom i koji si Božiji, nemoj se bojati. Bilo što se događa, znači ti si spašen. Da li prešao u drugo u drugi život, ali život je svakome zagovoren, osiguran u Božijom putu, Božjoj riječi. Da, dobro, hvala se za Ružice. Svakako što se tiče crkve, u pravu si, mi se nemamo čega bojati. Ako smo zaista potvrdili svoj poziv i izbor, jel? Pa čak i oni koji idu u samu nevolju, i oni će na koncu doći, samo bit će na tom nižem položaju, jel, kao to veliko mnoštvo. Ali sad što se tiče svijeta, znači naša poruka njima, kao što je Pavle rekao ovima, rekao je, ljudi, razvedrite se. Jel? Kaže, savjetujem da se razvedrite, znači život će biti spašen, brod neće. Jel? Znači civilizacija će propasti, ali će životi biti spašeni. Znate, u mileniju će biti životi spašeni. I to u punom smislu riječi će biti spašeni. Biće spašeni ne samo u, mislim, čovječanstvo neće, znači, propasti u Harmagedonu, kako to uče neke crkve i religije, nego znači ne samo što će preživjeti tu veliku bitku konačnu i sam kolaps civilizacije, će ljudski rod, znači, općenito preživjeti, nego znači i konačno ono spasenje u mileniju, znači od grijeha i smrti. Ja? A mi vjerujemo zašto? Ovdje kaže, jer vjerujem Bogu koji je to obećao. I mi vjerujemo Bogu
kako je to obećao. Pavlu je to rekao anđeo. Nama je to saopćio sedmi anđeo, vidite, jel? I kako se sve poklapa, jel? Okay, rekli smo, jel, Pavle predstavlja Boži narod na samom kraju doba, jel? Znači, nama je sedmi anđeo prenijeto, jer sedam je anđela koji su služili, jel, sedam glasnika za svaki stadij crkve, jel? E, ali jedna interesantna, evo, stvar koju smo to mogli primijetiti. No, kaže, trebamo biti bačeni na neki otok. I mi znamo što taj otok predstavlja i u kom će smislu onda oni tamo biti bačeni i taj brod će se raspasti. Gdje će zapravo biti konačni krah? Biblija to opisuje, znate, ona u Otkrivenju tamo govori o gaženju u 14. znači poglavlju, kao posljednje obilježje žetve je gaženje vinskog tijeska, gnjeva, srdžbe Boga svemogućega, i kaže da će to biti izvan grada, znači ne u svijetu kršćanstva, izvan grada, a to je dakle Izrael. Tamo će oni pasti. Tamo će se, kad budu se sakupili na Izrael, jel? E, to je taj otok, i dakle onda će pasti tamo brod države, će se nasukati i to će biti kraj. To će biti kraj. I to je, vidite, vrlo interesantno, evo kako to se poklapa s ovim što tu ovoga smo čitali. Dobro, da idemo sad malo dalje, opet čitamo u Bibliji Djela apostolska 27, redak 27. Sa ružicom. A kad je došla 14. noć, otkako nas je tjeralo ovamo onamo po Jadranu, oko ponoći nasukali smo, naslutili su mornari da im se primiče neka zemlja. Dobro, hvala ti, sa ružice. Ajde vidimo, dakle, komentar u vezi toga retka ovdje čitamo sa Srajeva. Ovo je tekst koji točno navodi da je oluja trajala 14 dana prije nego što su došli do kopna. Da li bi to moglo ukazivati na 14 godina prije kraljestva? Vidjet ćemo, 4 godine Prvog svjetskog rata i 6 godina Drugog svjetskog rata nisu doveli svijet do toga da gledaju gorljivo prema gore. Vjerovatno će 14 godina oluje biti dovoljno kada svjetovno oslobođenje propadne. U ponoć oni su naslutili da im prijeti opasnost i ponoć u 2. Mojsijevoj 12.29 bila je ponoć opasnosti u posljednjoj pošasti u Egiptu. Zaista, šta za reći nego nevjerovatno. Kako se sve poklapa, da. Onda, koliko bi moglo to onda trajati, to vrijeme te nevolje, te oluje zadnje, prije nego što su došli do kopna, odnosno do kraljevstva? Spominje se 14 dana, je li tako? Koliko bi to onda moglo biti godina prije kraljevstva? Sestra Ružica? To 14 godina. Točno, je. A vidite ovu paralelu, vrlo interesantnu. Kaže, 4 godine Prvog svjetskog rata, pa onda poslije 6 godina Drugog svjetskog rata, nisu uzrokovali da ljudi gorljivo pogledaju prema gore i zavape, jel? Ali možda će ovih 14 godina imati taj učinak. Jer ovdje piše, vidite, dalje, zanimljivo, opet, vidite, aluzija, kaže, oko ponoći. Pazite, opet, tamo smo vidjeli 3 dana, pa smo vidjeli da je to bila predzadnja pošast, je li tako? 3 dana tame. Ovdje se spominje ponoć, to je opet aluzija na koju pošast u Egiptu. Što se desilo? Kad je bila zadnja pošast? Kad je anđeo zatirač prolazio Egiptom i ubijao sve prvorođence? Upravo u ponoć. Upravo u ponoć. Nevjerovatno. Dakle, to ukazuje, vidite, na u stvari posljednju pošast, a to je Harmagedon, to je sedma pošast.
je to interesantno, jel? I dakle, možda će tih 14 godina, koliko će to sve zajedno trajat, zaista će čovječanstvo proći kroz strašno iskustvo, mislim, znate, ovoga, zaista će ih to ono osobit na koljena, ne, i zavapit će, sasvim sigurno smo u to Bogu, jel, za oslobođenjem, i piše jednom od 107. psalam, kaže, on će ih uslišati i kaže odvesti ih u željenu luku, jel? A to je kraljevstvo. Evo, možete pogledati, smo izlazak 12.29, izlazak 12.29 upravo govori, evo, kada je bila ta ponoć, i to je, znači, ubijanje nasljednika sadašnjeg poretka, to je Harmagedon, jel? Znači, nasljednici sadašnjeg poretka biti će pogubljeni u Harmagedonu, jel? Znači, izlazak 12.29, evo, može neko pročitati, čisto da, evo, potvrdimo to. U svakom slučaju, se sa Branka. I dogodilo se da je Jehova u ponoć pobio sve prvorođence u zemlji egipatskoj, od prvorođenaca faraonova koji je sjedio na njegovom prijestolju, sve do prvorođenaca zatočenika koji su bili u podzemnoj tamnici, i svu prvorođenu stoku. Da, točno. Evo, to je dakle to. Dobro, idemo sad opet dalje čitati dijela apostolska 27, redak 28 čitamo. Znači, dijela 27, redak 28, sestra Ružica. Bacili su olovnicu i našli 20 fati dubine, a kad su odmakli malo dalje pa ponovo bacili olovnicu, našli su 15 fati. Aha. E, to je zanimljivo jako, ima to svoje, vidjet ćete sada u nastavku, značenje. Ajde vidimo o čemu se radi. Sljedeći odlomak, sestra Eva. Oni su mjerili i našli su da je do dubina bila 6 metara, zatim 4,5 metara, što je ukazivalo na opasnost od udarca od stijene. Stijenje, da bi dva broja mogla sugerirati da se mi približavamo kraju prvog doba duha 20 i da je izbavljenje blizu 15 pojedinačno. Mm-hmm. Dobro, hvala ti, sestra Eva. Da, jer ovdje je malo bilo izraženo na početku u našim mjernim jedinicama, ali zapravo u biblijskim to su te hvati. Znači, najprije 20 hvati i onda poslije 15, jel? Ovoga. A te brojke imaju značenje, znate, 15, 20 i 15, jel? Ovoga. Na što bi te dvije brojke mogle ukazivati? Dvadeset, pa onda 15. Prvi put kad su mjerili, kaže, izmjereno 20, da opet poslije malo 15. Sa Ružica? To je onda u trajanju već za 5 godina ili 5 vati, već se to dešava. Dešava. To znači smanjeno je, sad je 15 ostalo. U paraleli možda, kako bi rekla, da se to sada već događa. Uhum. Za naše vrijeme. Dobro, dobar pokušaj, sestra Eva. Da se približavamo kraju prvog doba duha. Evanđelsko doba je doba duha, točno. I da je blizu izbavljenje, broj 15, jel? E sad ovako, brojke imače imaju svoje značenje, jel, ovoga, e sad kako brojka 20 ima veze sa dobom duha, a broj 15 sa tim da je izbavljenje blizu, ovoga, ja sad ovdje nemam te informacije, pa ću morati to pogledati kako bih vam, evo, mogao naknadno, jer ja bih recimo postavio pitanje, evo sad, na primjer, da sam ja prvi put na ovom sastanku, ja bih pitao, čekajte malo, kud sad vi znate da da 20 predstavlja doba duha, a 15 da je blizu izbavljenja. Ajde mi to malo objasnite, jel?
I ok, evo ja se trenutno moram priznat da ja ne znam odgovor na to pitanje, dakle ja to moram istražiti i kada istražim i budem se sa nekim drugima još čuo vrlo brzo i evo ja ću vrlo rado podijeliti informaciju sa vama i čak idući puta možemo kad bude bilo sljedeći sastanak, četvrtak, idući, onda ćemo javno reći na početku sastanka točno, i ja vjerujem da one koji će ovo kasnije gledati da će ih živo zanimati kako možemo znati da te dvije brojke to predstavljaju. Evo, pa bit će mi drago da to onda podijelim sa ostalima u četvrtak, a s vama i prije, jel? Svakako, bez daljnjega. Dobro, idemo dalje. A samo da spomenem, može se, znate, sa množenjem se može doći do značenja pojedinih brojki, ali dobro. Za neke brojke znamo, recimo, šta predstavljaju i tako dalje, ali evo kažem, doćemo do toga. Ne? Čak neke mjere, recimo, isto u tabernakulu, isto kad ih se usporedi, može se... Ja neke stvari, otprilike, evo kažem, znam, ali nisam baš skoro siguran da bi sad vam mogao reći, pa je iz tog razloga ne bi sad htio govoriti kad nisam siguran baš točno. Jel? Kad budem bio siguran, evo, kažem, reći ćemo vam kako možemo znati za te dvije brojke šta znači. Dobro, idemo dalje. Dijela 27, redak 29. Čitamo. Znači, dijela 27, 29. Sestra Ružica nam čita. Tada su, bojeći se da ne udarimo u grebene, bacili skrme četiri sidra, iščekajući dolazak dana. Mm-hmm. Super, hvala ti. Ajde da vidimo šta bi se to, na što bi to moglo ukazivati. U času opasnosti oni su bacili četiri sidra skrme i čekahu da se razdani. Udaranje četiri vjetra, otkrivenje 7.1 će u to vrijeme biti naporno i biti će primijenjeno svako moguće olakšanje. Da, znači doista jako, jako teška budućnost, da. Jako teška budućnost. Onda na što bi onda ovo... Znači, bacanje sa krme četiri sidra moglo ukazivati. Bacanje četiri sidra. Da li se sjećate, imamo jedno proročanstvo koje govori isto tako o nekim stvarima, jel? Sa Branka. To proročanstvo govori o tome da će sa četiri strane vjetar biti zaustavljen, kao što su ta četiri sidra da zadrže brod. Dobro, odnosno oni će pokušavati da ovoga, kada ta četiri vjetra budu puhala, oni će pokušavati da, jel, se ovdje kaže svako moguće olakšanje, ali ništa neće pomoći. Ne? Evo, ajde otvorite otkrivenje 7.1 gdje upravo nalazimo proročanstvo o tome. Jel? Dakle, tada će zaista biti kraj, jel? Otkrivenje 7, redak 1, sestra Eva. Nakon toga video sam četiri anđela kako stoje na četiri ugla zemlje i drže četiri zemaljska vetra, da nijedan vetar ne duva na zemlju, ni na more, ni na ikakvo drvo. Hvala ti, da. Ali, dakle, tada će ti vjetrovi biti pušteni, jel? Dakle, onda ta četiri sidra bi mogla ukazivati na to, na udaranje četiri vjetra u to vrijeme, jel? Koje će stvarno biti naporno, itekako. Zamisli, pa sve će se rušiti. Sva ta četiri, znači, elementa civilizacije, stupa ljudskog društva će se srušiti, ne? Oni će stvarno, zato ovdje piše, jel, oni će stvarno pokušavati, svačate, sve što je u njihovoj moći da učine, ali naprosto biti će ono katastrofalna situacija, muka, gorčina, užas koji ne možemo zamisliti u kojim će se oni kože nalaziti, ljudski, mislim, vođeti i tako dalje.
Dobro, idemo dalje vidjeti ovdje u dijelima 27. Dalje čitamo retke 30 do 32. Sa Ružica. No, mornari su namjeravali pobjeći slađe, pa su čamac spustili u more pod izgovorom da žele sa pramca spustiti sidra. Na to je Pavao rekao satniku i vojnicima: ako ovi ne ostanu na lađi, vi se ne možete spasiti. Tada su vojnici presjekli užad čamca i pustili ga da padne. Mm-hmm. Hvala ti se za Ružice. E, da vidimo onda sada ovdje komentar u vezi sa tim, sestra Eva. Očito će biti važno za vođe uznemirenih zemalja da ostanu za bilo kakvim kormilom koje je još preostalo, dajući sve od sebe u toj opasnoj situaciji da izbjegnu još veću katastrofu. Možda će se okrenu sredstvima koje se čine nemudrim, ali mi možemo suosjećati sa njihovim naporima na koje će Gospodin na koncu utjecati i preokrenuti to u dobro onih kojima oni služe, dajući neko olakšanje. Da. Onda vidite ovdje, neki su čak mornari htjeli pobjeći sa lađe pod izlikom da kao žele spramca spustiti Feliz Sidra. Onda je Pavle se umješao, ako ne, kaže, ako oni to ne naprave, ne ostanu na lađi, vi se ne možete spasiti. Onda kaže, ovi su presjekali uža čamca, čamac pao dolje. Na što to ukazuje? Znači, da će vođe uznemirenih zemalja što činiti u to vrijeme? Sestra Ružica. Pa bježat će od naroda, ali prijeti im opasnost od sviju strana. Jel tu je sada došlo do stvarnog gubitka kojega nisu shvatili. Da. Stalno su htjeli da budu stalno oni, ali nije u njihovim rukama, vidi da je Božja snaga dolazi već polako. Da. Na... Točno. Je. Iako, evo, oni će, još kaže, ono što je još preostalo od broda države pokušati, eto, biti za kormilom. Ovoga, iako će neki, vidite, i to, ovo ukazuje na neke nemudre poteze koje će neki raditi bez daljnjega. Nemudri potezi, jel? Kaže, okrenu se sredstvima koja će se činiti nemudrim, jel? Ali ipak, dakle, će, kaže, Gospodin utjecati, jel? Kao što je, vidite, ipak, evo, u ovom slučaju utjecao, jer, recimo, Pavao je rekao, ako ovi to naprave, kaže, niko neće ostati, jel? Tako piše, jel? Kaže, da, onda, veli, vi se ne možete spasiti ako ovi ne ostanu na lađi. Znači, ipak biti će božanska intervencija neke vrste da se oni koji njemu služe na neki način za njihovo dobro u to vrijeme, to je veliko mnoštvo, će biti u to vrijeme prisutno na zemlji. Jel? Mi, dakle, evo, na neki način će im dati olakšanje, evo, kako, ne znamo sve detalje, jel, ovoga da ipak nekako prođu kroz to. Ali i drugi ljudi, jel, koji, znate, nisu svi duhom začeti, ali i drugi pravdoljubivi ljudi, na neki način da im se evo olakša i da nekako taj što je moguće, eto, jer biti će, to će biti jako, mislim da je teško je riječima, znate, ovo nije preuveličavanje nikakvo, vidite i sami, na to ukazuju proročanstva i ovi događaji, zaista situacija će biti katastrofalna, znate. I kaže, na što nas ovo može isto podsjetiti? Ono što je Isus rekao, kad se ti dani, kaže, ne bi, Matej 24, 22, kad se ti dani ne bi skratili, kaže, niko ne bi ostao, to je to. Ali kaže, kroz izabrane
će se skratiti ti dani. Jel? Inače, niko kaže ne bi ostao. Zamisli si koliko će biti zastrašujuće. Potpuni kraj. Potpuni kraj bi bio. Potpuni kraj. A ovako neće biti. Jel? Dobro. Dajmo dalje. Čitamo, znači, dijela 27, redak 33. E, može tada se su vojnici... Aha, može. Ružice, može. A dok je dan počeo svitati, Pavao je molio sve da uzmu jelo, govoreći: danas je 14. dan koji provodite posteći i ništa niste okusili. Mm-hmm. Da, zanimljivo. Hvala ti. Sestra Ružice, da vidimo ovako, sestra Eva, dalje komentar vezi toga. Kada je počelo svitati, Pavao je poticao ljude da uzmu kruha, nešto što već dugo nisu bili okusili. Pažnja svijeta će u to vrijeme biti usmjerena na kruh nebeski našeg gospodina Isusa. Pretpostavimo da je izabrana crkva u to vrijeme već vjerovatno otišla u slavu, druga Mojsijeva 12. od 27. do 29. retka. Pavao sada vjerojatno predstavlja veliko mnoštvo. Oni možda neće znati detalje božanskog plana, ali će znati kako ohrabriti ljude da gledaju k nebu odakle im dolazi pomoć. Da, upravo ono što smo malo prije bili spomenuli. Dakle, onda na što bi ovo moglo ukazivati, jel, ova Pavlova poruka, kaže, dok se razdanjivalo, vidite, to je to milenij, znači sve više sviće, razdanjuje se, jel, i Pavao onda se njima obraća, jel da, potiče ih da uzmu kruha. Aha, na što bi to moglo ukazivati? Da uzmu jelo, da uzmu kruha. Na što bi to moglo ukazivati? Sestra Branka? Poslije tih 14 godina što nisu jeli kruha, to se odnosi na nebeski kruh, odnosno da se okrenu prema Bogu. Znači da zavape Bogu za pomoć, da im pošalje spasitelja i da ih obnovi. Točno, tako je. I zanimljivo, znate da to piše, imate od vam je Izaija 19, gdje je isto proročanstvo o Egiptu, tamo je proročanstvo o toj velikoj piramidi, i ona tamo kaže, zanimljivo, spominje se da će onda izbavitelj biti poslan, jel, znači, i da će, koga bi se da Pavao onda predstavljao, ko će skrenut pažnju ljudima na to da se okrenu k Bogu i da je zaista sada konačno valjda ste svjesni da ne možete sami, jel vidite da je sve propalo, jel da, ko će biti taj zapravo ko će prenijeti ljudima tu poruku? Sestra Branka? Znači netko im mora prenijeti poruku, a prenijeti poruku ih može samo netko tko već zna da postoji nebeski kruh, odnosno spasenje, a to će biti ljudi koji vjeruju Bogu, ali nisu ispunili svoju žrtvu do kraja, to je veliko mnoštvo. Tako je, da, bravo. Nekako je to interesantno sve, jel da, kada razumijemo istinu, kako onda možemo, jel da, te neke stvari vidjeti ono baš s razumijevanjem. Dobro, idemo dalje na 37. redak, znači tu piše da su se svi razvedrili i da su uzeli jelo. To nam dakle pokazuje da će očito čovječanstvo, vidite, poslušati tu poruku, jel da? I na drugim mjestima isto piše da će bili povikat će Jehovi i on će i kaže izbaviti. Imate recimo u 107. psalmu govori o tome. Dakle 37. redak čitamo. Znači, dijela 27.37. A svih nas je bilo u lađi svega 276 duša. Mm-hmm, dobro, hvala ti. A da imamo sad nešto vezi sa tim. Broj onih na brodu je bio 276. Taj broj je 1/6 od... Jedna šestina 1/6 1600
56. Puni nas, broj stoga podsjeća na svijet čovečanstva koji prolazi kroz 6000 godina grijeha i smrti. Vrijednost 1656. broj godina od Adama do kraja potopa sugerira vrijeme kada će potop Harmagedona tjerati svijet u bolje vrijeme. Usporedi Matej 24.37 do 39. retka. Da, vrlo interesantno da taj broj 276, i šest, jel? Koliko ih je bilo na lađi, je znači zanimljivo, kaže da je to jedna šestina od brojke 1656. A vidite sad aluzija jedna šestina, znači puni broj bi bilo 6000 godina, jel? To nas podsjeća, jel, na vrijeme vladavine grijeha i smrti, jel? A 1656 godina pak na šta nas to podsjeća? Kako se to sve poklapa, vidite. Vidite kako se može doći do toga šta brojke znače. Znači, ovoga, to je bilo razdoblje od Adama do potopa. Prvi svijet je trajao 1656 godina. Znači, drugim riječima, onda bi ovo ukazivalo, ova brojka 276, znači da na to razdoblje, znači kraja ovoga poretka, kada će simbolični potok Harmagedona tjerati svijet u bolje vrijeme. Jel? Evo, to je smisao te brojke, koja nije očito slučajna. Zašto baš 276? I sad to čak i piše, Biblija nije, ona istina da sadrži, znate, imate povijesne knjige i tako dalje. Ali nisu te brojke bez razloga navedene, imaju svoj smisao. Jel? Dobro, dajmo sad dalje, dijela 27.38 čitamo. Dijela 27.38, se sa ružica. A kad su se nasitili, počeli su rasterećivati lađu bacajući pšenicu u more. Aha, a da imamo šta sad to znači? Nakon što su se dovoljno najeli, ostatak žita bio je bačen u more kako bi se olakšalo brod. U to će vrijeme svijet biti bez ishrane za sebe. Oni će trebati očekivati pomoć od Boga i Isusa. To nas podsjeća na Egipćane koji su tijekom njihovih 7 godina gladi trebali biti zbrinuti od Josipa. Točno, da. Piše jasno, neće imati svoga žita, jel? Interesantno, jako, da. Znači, ovoga, bacit će pšenicu u more. Znači, bit će, što to ukazuje? Na što to ukazuje? Sestra Branka? More predstavlja ljude. Mnoštvo ljudi, znači, a oni će pšenicu, hranu dati i ljudima. Znači, govorit će im Božju riječ. Dobro, ali u stvarnosti, znači, ljudi će u to vrijeme kad kaže da će baciti pšenicu sa broda, znači ljudi više neće imati, više neće biti ovisni o sebi, nego bit će u potpunosti ovisni o Bogu. 7 godina obilja u Egiptu predstavlja evanđelsko doba, 7 faza crkve. Tako isto i 7 godina gladi predstavlja milenijsko doba, kada čovječanstvo će biti oskudno i biti će, oni će vapiti k njemu, k Jehovi Bogu, a on im kaže idite k Josipu, ka većem Josipu, ka Isusu Kristu, jel? Koji je zadužen dakle, da upravlja, i oni će onda na taj način biti zbrinuti od većeg Josipa. Dobro, idemo dalje na zadnje retke, 41 do 44 ovdje u dijelima 27, znači reci 41 do 44. No, naletjeli su na mjesto gdje se susreću dva mora te nasukali lađu. Čamac je čvrsto nasjeo i ostao nepomičan dok je krmu razdiralo od silne valova. Tada su vojnici naumili poubijati zatvorenike tako da ne bi koji isplivao i pobjegao.
Ali je satnik htijući spasiti Pavla spriječio njihovu nakanu i zapovjedio da najprije poskaču u more oni koji znaju plivati te izađu na kopno, a ostali će neki na daskama, a neki na olupinama lađe i tako se dogodilo da su svi čitavi prispjeli na kopno. Da, hvala ti, sestra. Da, baš. Da, ne očekuje ih baš sjajno, jel da? Ajde da vidimo, sestra Eva, ova zadnja prijava. Brod se nasukao na mjestu gdje se susreću dvije struje, vjerojatno na slijevanju dvaju tijela razmišljanja jedne od najnavaljujućih vojski Gora i njegovih saveznika i onih koji su protiv te invazije. Ezekiel 38.13. Brod je tamo bio izgubljen, životi ljudi bili su pošteđeni i oni su pronašli pomoć na tada nepoznatom otoku koji nije bio okupiran niti od Rimljana, političkih sila ovog svijeta, niti židovskog naroda, svjetskih vođa ovog svijeta. Ovaj otok predstavlja malu republiku, državu Izrael. Poglavlje 28 prikazuje dijelo kraljevstva. Pavao, koji predstavlja Božji narod, sada predstavlja drevne dostojnike koje će voditi svijet k riječima života. Ti su detalji jedna druga priča, također bogata značenjem. Dobro, hvala ti. I zanimljivo, kaže da će uletiti na mjesto gdje se susreću dvije struje. Mi znamo da u to vrijeme, znači približava se vrhunac velikog vremena nevolje, približava se ta bitka od Harmagedona, invazija Goga i njegovih saveznika kreće na Izrael, ali ipak ovdje vidimo da će postojati dvije struje. Znači, neće svi biti za to. Jedni će biti za to, drugi neće biti za to. Biće, znači, podijeljeni u dvije, na dva, da kažemo, u dvije struje mišljenja. Ali, evo, napad i invazija će se desiti, to bez daljnjega. I, naravno, u toj invaziji ishod će biti koji? Što će biti sa brodom države? A što sa ljudima? Sestra Eva? Brod države će potonuti, to je vlast svjetska, a narod će biti spašen. Točno, da. I zanimljivo, vidite, ovdje se isto spominje taj, vidite, otok, ne? I zanimljivo, iz izvještaja vidimo, on nije bio okupiran ni od strane Rimljana, što predstavlja političke sile ovog svijeta, a ni od Židova, što predstavlja vjerske vođe ovog svijeta. Tako da je vrlo lako identificirati da taj otok predstavlja što? Koju zemlju? Koja nije niti pod dominacijom kršćanstva, a niti pod dominacijom političkih vjerskih. Oni su neovisna država. Niko njima više ne gazi. Prije jesu gazili, a sad više ne. Vremena pogana su završena. Sestra Eva, koja je to zemlja? Koja je to republika? Otoci predstavljaju republike. Pa to će biti Izrael. Tako je, točno. I tu će otpočeti kraljevstvo, a 28. poglavlje dijela apostolskih govori o tome vremenu, kraljevstva. I tu Pavao ima, već vidite, on je prije malo stado na kraju doba, pa veliko mnoštvo predstavljao, a onda će predstavljati koga u toj sljedećoj fazi? Jer tada će i veliko mnoštvo i malo stado otići sa zemlje, naravno. Koga onda može predstavljati? Ko će na zemlji ljude usmjeravati ka riječima života tada? A upravo će oni biti tamo u Izraelu. Drevni dostojnici, jel tako? Drevni dostojnici ili oni koji će biti kneževi, jel da, na zemlji. Eto, tako smo došli do kraja, braće i sestre, proučavanja, ovog zaista zanimljivog proučavanja 27. poglavlja dijela apostolskih. Toliko punog značenja, jel da? Toliko puno stvari
čovjek bi rekao ono, jel, pa jel, vidite, ali evo, to je očito bilo skriveno tamo u tom tekstu i na to nam je skrenuta pažnja prije nekih 30-ak godina, naravno u svjetlu poruke žetve koju već razumijemo, onda možemo te simbole tumačiti i povezivati. Vidite, ali Bog skreće pažnju na te stvari kad dođe vrijeme, kad se neki događaji počnu približavati, da je on, vidite, nikada, kaže, ne čini neke stvari, a da prethodno prema Amosu 3.7, da prethodno svojim slugama, prorocima ne obznani svoje tajne. Da. Dobro, eto, to bi bilo to. Došli smo do kraja. Došli smo do kraja inače, općenito, jel? Cijele ove priče koja traje već više od 6000 godina, jel? Ali evo, u svanuće oni su došli na obalu, svanuće novoga dana je u tijeku. Tako da to nas raduje i veseli, i to je znak da postoji nada i govorimo o tome ljudima, govorit ćemo još i u budućnosti još i više. Također i naša braća iz velikog mnoštva, jel? Pogotovo. Dobro, mi ćemo sad onda ovako zaključiti ovaj naš zaista prekrasan večerašnji program sa himnom ovako pod rednim brojem 93. Zora je već pred nama, kako prikladno. I onda nakon toga će biti zaključna molitva.
zaista prikladna himna s obzirom na proučavanje, pa evo pomolimo se. Aba, Oče i Bože naš, uistinu ti nam sa tvojim duhom otkrivaš sve, tvoj duh sve istražuje, kako kaže tvoja riječ, čak i dubine Božje. Hvala ti što si nam skrenuo pažnju na ovaj izvještaj iz 27. poglavlja Djela apostolskih, koji tako savršeno točno opisuje našu neposrednu prošlost, sadašnjost i blisku budućnost. Kako je to predivno, Oče, kakve predivne stvari, kao baš u rudniku, kad kopamo pa uvijek nešto novo iskopamo, uvijek neki novi biser, neki novi dijamant istine zasjaji i doprinosi svjetlosti već postojeće istine, ne daju ruši, već ju samo još dodatno osvjetljava, još ju više čini jasnijom, a naša srca još radosnijima i sretnijima. To nas zaista osvježava, razgaljuje, razvedruje. Gdje bismo evo večeras, Oče, mogli naći sve to, ako ne ovdje, na izvorima spasenja, kod tebe, pored nogu Gospodinovih. Oče, hvala ti još jednom na tome svemu. I molimo te, budi uz sve svoje vjerne. I Isuse, tebe isto molimo da k prijestolju svome sabereš one koji su ti vjerni do same smrti. Ti to već činiš otkad si se vratio i započeo sakupljanje svoje nevjeste buduće sa kojom ćeš se uskoro vjenčati. Pomozi nam da i mi još preostali tu šačica koliko nas još ima ovdje na zemlji, da uspijemo potvrditi, Oče, svoj poziv i izbor i da možemo biti dio te klase nevjeste zajedno sa tvojim sinom Isusom. Oče, u njegovo ime ti se zahvaljujemo na svemu ovome i molimo te sve ovo. Amen.